Dobar vam večer, poštovani gledatelji, i sretan vam i blagoslovljen Uskrs. Najstariji je to i najveći kršćanski blagdan koji slave vjernici katoličke vjeroispovijesti diljem svijeta. Spomen je to na Kristovu pobjedu nad smrti, pa mnogi obilježavaju ovog blagdana započinju odlaskom u crkvu. Veliki broj Osječana zaputio se tako u konkatedralu Svetog Petra i Pavla, u kojoj je misno slavlje predvodio đakovačko-osječki nadbiskup Monsignor Đuro Hranić. Katolici diljem svijeta, pa tako i u gradu na Dravi, uz pjesmu i misu slavili su Kristovo uskrsnuće. Nakon što je mučen i razapet na križ, svojom smrću Isus je oslobodio čovječanstvo od grijeha, a trećeg dana uskrsnio je iz mrtvih, pružajući nam nadu u vječni život. Na Uskrs su se poslije Velikoga petka njegovi učenici, Isusovi učenici, već razbježali. Razočarani, smatrajući da je Isus doživio krajnji neuspjeh, jer je sramno završio i umro raspet na križu. Da je njegova stvar u stvari potpuno propala. I na vijest da je on živ, da se živ ukazuje drugima, te u pouskrsnim susretima s njim, njegovi učenici iznenada se osjećaju pokrenutima i mobiliziranima. Osjećaju da je s njegovim uskrsnućem iz groba, njegovom pobjedom nad smrću, započelo novo poglavlje. No oni, kao i mnogi drugi, ističe, tek kasnije počinju shvaćati Isusovu rečenicu "Ja sam put, istina i život", koja nam pokazuje kako je on u svoje ruke uzeo naše sudbine, te s nama do svršetka svijeta. To je poruka koja donosi potpuni preokret. Bog je u svome sinu Isusu Kristu, koji je prethodno bio sveden na najradikalniju nemoć i poniženje, na križu otkrio pravo lice svoje svemoći i veličine svoje ljubavi. Našoj volji za moću, koja nas tako često pokreće i nosi, on je u raspetom i poniženom Isusu suprotstavio svoju dobrovoljnu nemoć. Svemoćni Bog dobrovoljno prihvaća potpunu nemoć i pokazao nam je u svome sinu Isusu Kristu kako se mir stvara i izgrađuje samo odustajanjem od sebe i od svoje moći. Zbog toga su, dodaje, u životu najzadovoljniji i najjači oni koji su spremni prihvatiti žrtvu iz ljubavi prema Bogu i prema bližnjemu, a ne oni koji gledaju samo na sebe, jer upravo to dovodi nas do strašnih zlodjela i patnje. Svojim uskrsnućem Isus je pokazao kolika je moralna snaga i veličina poniznoga čovjeka i koliko je unutarnje snage potrebno da čovjek bude veći od vlastite povrijeđenosti, te da se sustegne od vraćanja jednakom mjerom. I da je prava ljudska veličina u stvari u poniznosti, jednostavnosti, dobroti i spremnosti, ako treba, biti i gubitnik, moleći poput Isusa na križu: "Oče, oprosti im, jer ne znaju što čine." Smrt pravednika kojega nepravednici ubijaju za više ciljeve, stoga poručuje, nikada nije uzaludna, već predstavlja početak nečeg novog i puno snažnijeg. A Kristovo uskrsnuće također nam pokazuje i da će poslije svake pretrpljene žrtve ipak svanuti uskrsno jutro i da će se na našem licu kad tad pojaviti suze radosnice. Uskrs ne poništava križ, nego ga potvrđuje. Bog se zauzeo baš za onoga koji je bio spreman umrijeti i posvjedočio je da novi život i budućnost pripadaju onima koji su spremni na životne izazove, na poraz, na umiranje i na smrt. Stoga zaključuje, ne trebamo klonuti duhom unatoč svim nedaćama s kojima se susrećemo u suvremenom svijetu, pa tako i lijepoj našoj.
trebamo učiti iz naše povijesti da je bilo i težih situacija, no Bog nas je sačuvao sve do danas, a na svakome od nas je da se trudi ostvarivati svoju službu u obitelji i društvu najpoštenije kako zna i umije, jer ljubav će jedina pobijediti. Poželio je i da svim vjernicima nikada ne ponestane Kristove strpljivosti, mira u srcu i hrabrosti zauzimati se za dobro, jer zadnju riječ moraju imati upravo dobrota, istina, poštenje i solidarnost. I ovog Uskrsa neizostavan dio blagdanskog ugođaja u mnogim domovima diljem Slavonije i Baranje bit će i razne šarene slastice. Od ove godine među njima mogu se pronaći i autohtoni ukrajinski medenjaci koje u bilju izrađuje Olja Kose. Iz ovih slatkiša u obliku jaja, zečeva i cvjetova krije se priča o ratu, izbjeglištvu, ali i nadi za normalan život u našoj zemlji. O čemu se radi, doznajte u priči Dine Perkovića. U danima pred Uskrs Olja Kose marljivo je radila do kasno u noć. Pekla je autohtone ukrajinske medenjake prema receptu koji je donijela iz svoje zemlje, a koji je, iako sličan slavonskom, ipak malo drugačiji. No ono što ove medenjake izdvaja od onih koji se mogu pronaći u našoj zemlji, posebni su šareni ukrasi, u ovo vrijeme prikladno uskrsni. To sve medenjaci, to je radila i u Ukrajini prije rata 6 godina, tu je 2 godine radim. To je obični medenjak, obično tijesto na medu. А зверху то є глазура, біланяк і шечер прахом, мало бої, прехрамбіної бої, то є цир там прямо на меденяку. U izradi medenjaka koristi i prehrambeni pisač koji je donijela iz Ukrajine iz koje i danas mora naručivati posebnu jestivu boju. Isprava je medenjake pravila kao darove za one koji su pomogli njenoj obitelji u Hrvatskoj, no nedavno je otvorila obrt te svoje slastice uspješno izlaže na sajmovima. Tu smo prvi medenjaci ja pripremila na poklon za općinu Bilje, zato što tože puno nam pomogli sve, i hrana, i novac, i u dvorištu pomogli, sve nam pomogli. Prihvatili i mene i djecu. Вот. I radila za njih, mislila što poklonim nešto posebno. I kad gazda kući vidio moj medenjaci prvi put slikao, kaže Olja, idi na sajam. I to je prvi sajam u Hrvatskoj, to je bila dan Bilje. I to je nosila svoje medenjaci, crtala crkvu, герб Bilje i nešto za djecu, jako ne pamtim, neki srca i cvijeće. I to je bilo super, prodala sve i ljudjam to je sviđa. No u potpunom kontrastu s njihovim šarenilom i ljepotom priča je kako su ovi ukrajinski medenjaci stigli u Hrvatsku. Olja je prije 2 godine pobjegla od ratnih razaranja iz rodnog Dnjipra koji je česta meta ruskih raketnih napada zajedno sa suprugom Serhijem i sinovima Volodimirom i Vladislavom. Upravo za Hrvatsku odlučili su se na temelju istraživanja koje su na brzinu, bježeći od rata, napravili na internetu, gdje su vidjeli da su Hrvati Ukrajincima bliski po jeziku, povijesti i kulturi. Za istočnu Hrvatsku, odnosno Osijek, odlučili su se pak jer je mlađi sin Vladislav nadareni gimnastičar, a upravo u gradu na Dravi pronašli su trenera s kojim može raditi. Po internetu imali neku programu, to je specijalno bilo je pripremljeno za izbjeglice iz Ukrajine. Tamo svi treneri koji mogu prinjati prihvatiti ukrajinsku djecu, stavili svoje dvorane i ja to našla u Osijeku. U Osijeku tože isto bio prihvatni centar za Ukrajinca i to nam sviđalo i kad ja napisala treneru što imam djecu, mogu li doći kod vas na trening, on odmah zove mene na Viber. Ja vidim što zove trener, думаю, Bože, kak to ja budu s njim pričati. I naš trener zna ruski i to nam jako, to nam super, to je bila sreća za mene. Kuću u kojoj danas žive pronašli su u Baranji, a Olja kaže kako su oduševljeni svime u našoj zemlji, pa pogotovo ljudima koji su ih rado primili. Brzo su naučili jezik, pogotovo sinovi, a stariji je uspješno upisao osječki ferit. Obitelj je stekla i puno prijatelja koji mu svemu pomažu, a jedino na što su se trebali prilagoditi su hrvatska birokracija i baranska gastronomija. Slična priroda, kultura, ljudi, jako slični. Але не знали, то є було смішно, не знали, що ово є Баранья, Bilje то є Баранья. І коли дійшли, то є все читали, як в охрана, як в природа, як в клімат і що тут імам. А дійшли, то є все люто, пробували люту ковбасицю, перше время не могли нічого папати, за те, що було все люто, і то є було дивно на нас. Iako cijele obitelji Kose, domovina iz koje su izbjegli, nedostaje, Olja kaže kako ipak želi ostati u Hrvatskoj. U Ukrajini, dodaje, nema posla, nema života kakav je bio prije, a tu je naravno i vječna opasnost ratnih razaranja, dok su u našoj zemlji izgradili novi život koji vole.
Bojanje jaja u luku i šibanjem korbačem neki su od uskrsnih običaja koje njeguju Slovaci. Proveli smo s njima jedno poslije podne i iz prve ruke vidjeli kako su se spremali za ovaj najveći kršćanski blagdan. Na veliko se proteklih dana radilo u prostorijama Matice Slovačke Osijek. Svake srijede ovdje se održavaju radionice, a nekoliko zadnjih je bilo u znaku Uskrsa. Iako se jaja tradicionalno bojaju u plavo ili se ispletu sa žicom, najčešće se ipak rade prirodno u lukovicama, dok se od tehnika ukrašavanja koristi grebanje. To se isto oboja u luku i onda se nacrta neki uzorak, neki cvjetić, bilo šta, zec ili... I onda se to grebe ovako. Uzmem i grebem. Šta god hoću, hoću neki cvjetić, hoću bilo šta, da mi to lijepo ispadne. To dosta je, moraš biti pažljiv i dosta strpljenja treba za to. Nešto manje strpljenja ipak treba za lijepljenje sličica sa salveta, ne samo na jaja, nego i na tanjure ili pladnjeve. Ovo sad je čisto staklo koje možeš koristiti, one, ove velike tasne za kolače, možeš koristiti za bombone, ukrase ili bilo što. Posebna pozornost se pridaje izgledu blagdanskog stola koje krase ručno vezane i prigodno ukrašene tkanine. Ubod po ubod i to su sitni zahvati iglom i koncem. Ali kad bude ovako gotovo, onda još malo ukrasne čipke na rubove našijemo, onda to bude svečanije. Mi smo toliko nošnji izvezli, i dječjih, i za muškarce košulje, za žene košulje, bluze, jako, jako puno. Naše ruke su više izvezle nego mašine što su sašile. Dok su žene vezle i šile, muškarci su pleli korbače od vrbinih grana. To vam se drugi dan Uskrsa korbača. Ide se po kućama, to isto tako djeca, dečki. I onda dođu u kuću i udaraju po guzici djevojke ili dečke. Kaže, živi i zdravi bili. To kao čestitaju Uskrs, onda dobiju malo novaca i tako. A tu vam je i kanta. To isto predstavlja. Dečki poljivaju djevojke. Sačekaju ih negdje iza kapije s vodom i kad djevojka naiđe, onda je zalije. To je isto tako neki običaj stari. Te običaje nastoje sačuvati u Jelisavcu gdje je nekada bilo normalno biti išiban ili mokre glave na uskrsni ponedjeljak. A jezik, kulturu i tradiciju radionicama i aktivnostima uspješno čuvaju u Matici Slovačkoj Osijek. U nastavku vam donosimo priču o mladim ljudima iz Osijeka koji razbijaju predrasude jer nisu stalno na mobitelu ili za računalom. Naprotiv, oni slobodno vrijeme koriste kako bi nesebično pomagali drugima. Bili smo na jednoj njihovoj radnoj akciji. Kad se male ruke slože, sve se može. Od cijepanja drva preko zime do ličenja sitnih popravaka, ali i većih zahvata poput kopanja kanala kako bi doveli vodu u domove potrebitih. Sve to s puno ljubavi i vedrine rade agenti dobrote, okupljeni u volonterskom timu Studentskog katoličkog centra Osijek. Ovo je nama stvarno radost da možemo pomoći drugim ljudima, a istovremeno i druženje. Ima nas sve ukupno u volonterskom centru negdje oko 50-ak mladih. I trudimo se svaki mjesec imati barem dvije akcije na kojima odemo onda pomoći. U Osijeku ima jako velik broj ljudi kojima je potrebna pomoć, samo je jako teško do tih ljudi dolaziti. Ali jednom kada dođemo na akciju najčešće se dogodi da ponovno dolazimo jer ima još stvari koje se mogu napraviti i poboljšati život tim ljudima. Najnovijim akcijom u kojoj su bojom osvježili zidovi i promijenili nekoliko utičnica poboljšali su životne uvjete 69-godišnjoj Ireni s Juga 2. Nisam se uopće tomu nadala, evo baš me susjeda dok sam izišla van i kaže, jao šta imate akciju? Ja kažem, pa da, reku, kao da je reku kočka s pilićima došla, pa su se odjedan put pune prostorije, prekrasno je i eto, takve akcije treba malo više. S oko 400 eura koliko ima na raspolaganju mjesečno, teško kaže, može platiti da joj netko napravi sve što treba, a stanje sve stariji. Meni je jako velika i stavka i taj novac, jel da? Ali naročito što trebaš naći osobe tko će ti napraviti. To je najteže. Danas je jako teško majstora naći. Jako teško. Za dvije utičnice ja sam pripitala 3-4 osobe, pa svi se izgovaraju, pa ne znam zašto je to tako veliki problem. To je nekad su ljudi jedni drugom potrčali pomoć. Kako se vi osjećate nakon ovakvih akcija?
Ispunjeno. Ispunjeno i radosno da možemo mi mlade snage donijeti radost tamo gdje je zbog nekih životnih okolnosti nema u tolikoj mjeri i koliko god mi damo, zapravo mi primimo više. Svi koji žele pomagati i postati dio ove priče su dobrodošli. Ovim putem bih htjela pozvati sve mlade kojih možda srce vuče da volontiraju, da nam se priključe ili preko naših društvenih mreža SKAC Osijek ili na mail, a isto tako sve one građane koji znaju ljude kojima je potrebna pomoć da nam se slobodno obrate. Jer agenti dobrote nastavljaju svoju misiju i dalje će dio svog slobodnog vremena odvajati kako bi činili dobro, a u sve to se zaključuju stignu i družiti i zabaviti, kao i svi drugi mladi ljudi. Udruga Vukovarski leptirići svojim radom čini svijet boljim mjestom za oko 250 djece s teškoćama u razvoju. U njoj je nedavno otvorena nova senzorna soba, kabinet za potpomognutu komunikaciju te prošireni kabinet za radnu terapiju. Prostorije su opremljene najnovijim sadržajima i tehnologijama koje bi trebale omogućiti uspješniju rehabilitaciju te razvoj vještina njihovih korisnika. Ovako izgleda novi dio senzorne sobe u Vukovarskim leptirićima, koji će terapeutima iz ove udruge znatno olakšati svakodnevni rad i terapijski proces podići na puno veću razinu. Proširenje navedenog prostora donacijom od 17.000 eura omogućio je Hrvatski Caritas. U sobi imamo znači tubu s mjehurićima iz koje se nastavlja, na kojima možemo mijenjati boje, iz koje se nastavlja snop senzornih vlakana. Imamo i također uz to dolazi i tepih koje je kao mlječna staza, na kojemu se također izgleda kao zvjezdano nebo, na kojemu se također može mijenjati, mijenjaju boje zajedno sa svim ovim ostalim. Imamo kišu, senzornu kišu, isto također napravljena od snopa senzornih vlakana. Imamo vibracijski krevet. Pod utjecajem senzornih poticaja iz okoline stvaraju se sinapse između neurona i što je važno za razumijevanje svijeta oko sebe i reagiranje na podražaje, razvoj osobnosti i donošenje odluka. Kako bi se omogućila njihova integracija u društvo, veliku pozornost posvećuju razvoju socijalnih vještina svojih korisnika, pa je tako otvoreni kabinet za potpomognutu komunikaciju. Dijelimo našu tehnologiju na visoko i na niskotehnološka sredstva. Od niskotehnoloških sredstava imamo jednostavne PEX sličice, kratke simbole, a od visokotehnoloških sredstava imamo razne ozbiljne softvere, aplikacije, kao što je ova pametna ploča na koju možemo instalirati razne igrice za djecu koje stimuliraju lijevu i desnu stranu mozga. I nešto najvrijednije što imamo, to je naš Tobi komunikator koji služi za osobe koje imaju oštećenja gornjih ekstremiteta. Dakle, skeniramo oči, zjenice očiju i sa tim osoba može sama bez pokaznih gesti koristiti tablete, dakle pokretom očiju. Osoba koja nije u mogućnosti da ostvari osnove socijalne interakcije osjeća frustraciju, nezadovoljstvo sama sa sobom, dakle to je naravno nama veliki napredak i za roditelje djece sa kojom mi radimo. Na listu novosti svakako treba ubrojati i prošireni kabinet za radnu terapiju, u kojemu se potiče razvoj samostalnosti kod djece, pri čemu je osposobljena kuhinja što je omogućilo uvođenje terapije hranjenjem, te pružanje prilike mališanima koji boluju primjerice od autizma ili Down sindroma da sami pripreme svoje obroke. Pomažemo im na različite načine. Najčešći dio ovdje u radnoj terapiji jest igra, pa se tako mi za početak igramo s hranom, nekuhanu hranu kao što su riža ili tijesto. Stvaramo nešto s njima, bojamo ih da djeca vide da to nije ništa strašno i nakon igre zapravo počinjemo kuhati hranu s njima, da oni vide taj cijeli proces i tako polako, stupanj po stupanj, dolazimo do toga da oni se samostalno hrane i da vide da to nije ništa strašno. A evo što bi još voljeli imati od nove opreme. Ovo je jedna široka lepeza teškoća s kojima se mi susrećemo, također i tehnologije koja se primjenjuje u suvremenom svijetu. Tehnologija se stalno razvija i napreduje, tako da nama je svakako u cilju s vremenom uvesti robotiku. Udruga trenutačno broji oko 250 korisnika u dobi od 1 do 16 godina. Osim što im pomažu u rehabilitaciji, svojim radom leptirići se bore protiv njihove diskriminacije i stigmatizacije, te se svim snagama zalažu za ostvarenje njihovih prava i nakon što postanu punoljetni. Kroz naš rad se mi zalažemo dakle, da naša djeca budu samostalna, za inkluziju, da budu uključeni u škole, da mogu ići u redovne škole, vrtiće. Ta doba do 18. godine nam je i dalje dosta kritična i dalje se pokazuje da se
onda već odrasli ljudi s poteškoćama ne zapošljavaju u nekakvim strukama i da često nemamo, ne pokazuje se dobra inkluzija. Ima naravno primjera dobre prakse uvijek, ali nismo ovdje baš to primijetili. Najveća prepreka je, kako kaže, što naše društvo i dalje ne prihvaća različitosti, te sve dok se to ne promijeni, situacija neće biti puno svjetlija. Utakmicama 22. kola završen je osnovni dio natjecanja prvenstva Super lige za odbojkašice. Osijek je u izravnom dvoboju za četvrto mjesto ugostio ekipu Celtics i izgubio utakmicu, te će odbojkašice Zdrave u doigravanje s istim protivnikom ući s pete pozicije. Iako su odradile odličnu sezonu u posljednjim utakmicama, dogodio se pad u igri odbojkašica Osijeka, ali i s razlogom jer dosta je prvotimki ozlijeđeno i bolesno i trener Dario Fančović stalno se mučio s izostancima i niti jedan susret nije imao kompletnu ekipu. Osijek je na kraju završio peti. Protiv Celticsa je bila izravna borba za četvrto mjesto i bolju startnu poziciju u doigravanju, a gošće iz Karlovca u bijelim majicama ipak su bile bolje u tri seta i tako preskočile Osijek. Utakmica se prvi put igrala u dvorani Jugu u Osijeku, a sva tri seta su bila izjednačena u igri, iako su vodstvo od početka držale igračice iz Karlovca. Bilo je 25-16 pa 25-17 u prva dva seta i onda onaj najneizvjesniji treći set 25-22. Nisu crveno-plave imale snage utakmicu dovesti u neizvjesnost. No ova dva protivnika sastaće se opet u srijedu i to ponovno u istoj dvorani u borbi za polufinale prvenstva. Osječanke su sada već ostvarile cilj i najbolji rezultat u nekoliko posljednjih sezona i svaki sljedeći uspjeh pa i plasman među četiri najbolje ekipe lige bio bi veliki podvig. Inače, iz Super lige su ispale ekipe Splita i Vukovara, a Dubrovnik i Rijeka igrat će doigravanje za ostanak u društvu najboljih Super lige. A u 12. kolu prve lige nogometašica u Gradskom vrtu igrao se derbi kola. Osijek je ugostio sastav Splita i osječke bijelo-plave su ostvarile i 12. pobjedu i to uvjerljivim rezultatom od 5-0. Nogometašice Osijeka ponovno su suverene u domaćim natjecanjima i derbi sa Spličankama nije više onakav kakav je bio protekle 2-3 sezone. Iako je utakmica bila bez golova u ispipavanju snaga prvih pola sata, onda je sve krenulo na stranu Osijeka pogotkom Barbare Živković. U nastavku utakmice potpuna dominacija Osijeka za kojeg je prvi put 5 golova zabilo 5 različitih strijelaca. U nastavku su mrežu vratarke Splita Prljević, tresle Izabela Lojna, Lorena Balić, Maja Joščak i Kristina Nevrkla. Split je ove sezone podmladio ekipu i nije konkurentan Osijeku, koji pak sada bježi Spličankama čak 12 bodova. Jedina su ekipa koja ima svih 12 pobjeda iz 12 utakmica. U ponedjeljak se okuplja reprezentacija Hrvatske, pa će u Supersport prvoj HNL za žene ponovno nastupiti Stanka, onda iza toga slijede dva derbija. Gostovanje kod Dinama 14. travnja, pa u Gradski vrt dolazi Hajduk. U obje te utakmice Osijek je veliki favorit, pa se očekuje svakako osvajanje dvostruke krune za bijelo-plave i ove sezone. I na sutrašnji uskrsni ponedjeljak, koji je ujedno i prvi dan novog tjedna i mjeseca, održava se niz događanja i manifestacije diljem Slavonije i Baranje. Iz Parka prirode Kopački rit tako pozivaju sve posjetitelje, posebno djecu, da im se pridruže na uskrsnoj pričaonici koja će se održati pod prolistalom krošnjom Bijele vrbe u prijemnom centru. Pričaonica počinje u 11 sati, trajati će oko 30 minuta i lijep je uvod u ponudu parka. A kako nas vrijeme očekuje u novom tjednu, doznajte u prognozi vremena Kristijana Božarova. Vrijeme će na uskrsni ponedjeljak u Slavoniji i Baranji biti promjenjivo uz izmjenu djelomično sunčanih i oblačnih razdoblja. Kasno poslije podne i navečer mjestimično će biti kiše ili pljuskova. Vjetar najprije umjeren južni jugozapadni, kasnije sjeverozapadni. Jutarnja temperatura će se kretati od 10 do 13, najviša dnevna od 25 do 28 celzijevih stupnjeva. U Osijeku i okolici sutra će biti djelomično sunčanih i oblačnih razdoblja, u večernjim satima ponegdje uz kišu ili pljuskove.
Puhaće umjeren južni i jugozapadni, navečer sjeverozapadni vjetar. Temperatura ujutro od 11 do 13, danju od 26 do 28 stupnjeva. Bioprognoza će biti nepovoljna. I utorak će biti oblačnih i djelomično sunčanih razdoblja, te će biti hladnije. Povremeno može biti prolazne kiše, a poslije podne i pljuskova. Vjetar slab do umjeren, jugozapadni i zapadni. Jutarnja temperatura od 8 do 11, a najviša dnevna od 15 do 18 celzijevih stupnjeva. Srijeda donosi djelomično sunčano vrijeme, puhaće slab do umjeren južni i jugozapadni vjetar. Temperatura ujutro od 4 do 7, dok će se dnevne vrijednosti kretati između 17 i 20 celzijevih stupnjeva. Prognozom vremena stigli smo i do kraja večerašnjih vijesti. Ostanite i dalje uz naš program. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.